U Europi više od 100 milijuna ljudi ima problem sa deformacijom koštano zglobnog sustava, dok se u svijetu svaki četvrti čovjek bori s tim problemom. Svjesni problematike koja obuhvaća sve veći broj ljudi, specijalna bolnica Acromion održala je u Splitu simpozij na temu ispravljanje deformacija koštano zglobnog sustava. Koštano zglobni sustav je veliki sustav i deformacije su zapravo doista veliki problem kod ljudi. Bilo da se radi o deformacijama stopala, pa je otežano nošenje obuće, deformacijama ruke, ramena, pa je otežano pokretanje, dohvaćivanje svakodnevnih predmeta, deformacijama koljena ili natkoljenice, pa je otežano gibanje ili kretanje. Stoga smo odabrali deformacije, mislim da je to jako dobro prihvaćeno, to se vidi po odazivu, imamo više od 300 ljudi prijavljenih na ovom skupu. Pod deformacijom se podrazumijeva izobličenje tijela, može biti prirođena ili stečena, no u današnje vrijeme sve je više rezultat modernog načina života. Recimo, ljudi puno više sjede na poslu, u automobilima, imaju više problema s kralježnicom, tako da smo i kralježnicu obuhvatili u ovom izlaganju. Ljudi žele nositi modernu i oku prihvatljivu obuću i to stvara dosta velike, to najbolje znaju žene, dosta velike probleme u svakodnevnom funkcioniranju. Ova moderna vremena zapravo od čovjeka zahtijevaju da bude fit, da bude u dobroj formi, da bude uvijek na raspolaganju i mi sa našim djelovanjem nastojimo to našim pacijentima omogućiti. Vrhunski tim stručnjaka na simpoziju iznio je svoja mišljenja o tome koje su najčešće koštano-zglobne deformacije, što ih uzrokuje i kako se tretiraju. Ravnatelj bolnice Acromion, profesor dr. Nikola Čičak, otkrio nam je i što je preduvjet za dobru funkciju zglobova. Dobra kondicija, zdravi mlad čovjek ima dobre zglobove, kako čovjek stari. Ili se bavi sportovima ili fizičkim aktivnostima koji troše zglob, prvenstveno zglobnu hrskavicu, dolazi do gubitka podmazivanja u zglobovima. Poruka gledateljima, najvažnije je prepoznati na vrijeme i na vrijeme liječiti. Ako se zakasni, ne tjedan, nego mjeseci, čak i godina, onda rezultat nikako ne može biti dobar. Izgubili smo definitivno taj dio tijela zauvijek. Jedna od tema simpozija specijalne bolnice Acromion su bile kako ispraviti X noge i O noge, te kako prepoznati i liječiti deformaciju ramena. Kad govorimo o ramenu, to su deformacije koje obični građanin čovjek može primijetiti na drugom. Znači, gubitak nekakve konture ramena ili funkcije ruke. Važno je prepoznati o kojoj se vrsti deformacije radi, a onda se vrlo uspješno to može rješavati jednom od operacijskih tehnika ili konzervativnim liječenjem. Pa moja tema predavanja je kako ispraviti X i O noge. To je među novom populacijom vrlo česti deformitet, a vrlo je bitan zato što ima svojih posljedica. Znači, u koljenu imamo neravnomjeran raspored opterećenja i na taj način imamo ubrzano razvoja artroze, znači oštećenja hrskavice. I zato ga je vrlo bitno na vrijeme prepoznati i korigirati. Naglasak simpozija je stavljen na prepoznavanje deformacije te na pravovremenu korekciju kako bi se spriječio njen daljnji razvitak. Ako se već razvije, onda sa određenim korektivnim zahvatima možemo bitno poboljšati funkciju određenog dijela koštano-zglobnog sustava i možda uopće spriječiti da jednog dana moramo ugrađivati nekakve endoproteze koje i mi sami pokušavamo izbjeći gdje god možemo. Možemo zaključiti da se sa biološkim operacijama, znači sa biološkom korekcijom različitih deformacija može prevenirati nastanak bolesti ili progresija određenog ispada funkcije i na taj način riješiti problem u momentu nastajanja ili još prije nastajanja. Specijalna bolnica Acromion je do sad najveća privatna ortopedska bolnica u Republici Hrvatskoj, a ove godine slavi već 10 godina postojanja. Visoki standardi, najnovija tehnologija, a pored svega vrhunski stručnjaci, razlog su zbog kojeg više od 1000 ljudi godišnje zahtjeva njihove usluge. Acromion se može pohvaliti sa preko 10.000 izvršenih operacija godišnje, među kojima su i one koje su naše poznate sportaše vratili opet u igru. Pacijent, svejedno da li je privatna bolnica, državna, mora na vrijeme dobiti medicinsku uslugu i kvalitetnu uslugu. Znači, ne samo na vrijeme, nego kvalitetno. To bolnica Acromion omogućuje, koja se bavi bolestima i ozljedama sustava za kretanje.
Ono što je najbitnije je da je Acromion bolnica koja vam pruža slobodu pokreta, ali bez boli.